свою руку. Вапимо Теби, світ, вапимо світ, буди нам майка. Вапимо Теби,
slavlja izričem hvalu dobrome Bogu i našoj nebeskoj zajednici Gospe od Ružarija za sve milosti koje kao župna zajednica mi primamo na ovome svetome mjestu gdje se i danas nalazimo. Našem župniku Franti Buljanu hvala što nas je skupa sa riječima okupio u ovoj svečanosti blagoslova kipa Blažene Djevice Marije, majke obitelji Zvijezde Bora. Hvala mome kolegi Fran Mariju Jurišiću za ovoj zanosnoj propovjedi o ljepoti i milosti majčinske zaštite koju nalazimo u Blaženoj Djevici Mariji, Kristovoj i našoj majci. U ovoj prigodi rado se sa zahvalnošću sjećamo i svih prethodnih živućih župnika, ovdje prisutnog fra Dominika, fra Bernardin Vučića koji je zapriječen i nije došao, fra Tomislav Brekalo isto se je izvinio da ne more da je zauzet i fra Nedeljko Knezović je tu. Svaki od njih bio je župnika koji su ovdje ostavili, toliko toga neka je Gospodin milostivo nagradi. Ne mogu ne spomenuti našeg pokojnog župnika fra Petra koji se iskreno radovao još za 4 godine da zajedno to u primopredaji postavimo kip Gospin. Ovom slavlju neka mu Gospodin spali sve što je za nas i za crkvu i za kuću učinio. Gospodin neka ga primi u svoj nebeski zagrljaj i daruje mu svoj vječni mir. Zahvaljujem i ja posebno umjetniku Daslavu i njegove obitelji. Eto, mogu i zahvaliti, ne mogu i mojoj sestri koja nas je glasom svojih Gospi ponijela. Hvala svima vama, o dragi igrači, drage igrake, kao i vama svima prisutnim Dražničanima, na čelu sa pastoralnim ekonomskim vijećem, ovdje na čelu s Davorom, tamo sa Nikom, također i sa pjevačkim zborom na čelu sa Ivom i sa Žarkom i ostalime u zboru. Zahvaljujem i na gospođama koje pod vodstvom i naše Nevenke i Lile iz Radi uređuju crkvu i žele da ova crkva bude na urez svih nas koji dolazimo ovdje. Hvala svima što volite svoju crkvu, što je molitveno i materijalno potpomažete, ostanite ustrajni u zajedništvu vjere, u svojim obiteljima, gajite i vrijednosti evanđelja, povjeravajući se zaštiti i zagovoru nebeske, zaštite Gospod Ružarija i naše majke obitelji, ne prestajući ljubiti svoju crkvu i svoj hrvatski dom